Ispred kluba Fokus i nezavisni zastupnici potpisali smo ovu inicijativu za opoziv ministra Beroša radi 4 razloga. Prvi razlog je, naravno, vođenje korona krize. Kao što znamo, Hrvatska je završila na 8. mjestu po smrtnosti u svijetu. Zato ne mogu biti odgovorni niti građani, a niti zdravstvo, nego oni koji su vodili našu borbu protiv korone. Drugi razlog je, naravno, i propuštene prilike koje su se pojavile, ali i otišle. Naime, Hrvatska inače loše stoji kod povlačenja sredstava Europske unije, ali zdravstvo tu prednjači. Primjera radi, od milijarda kuna koje je bilo na raspolaganju u Hrvatskoj još uvijek jeste, za zdravstvo nakon potresa povučena su samo 2 milijuna kuna. I među rekorderima postoji onaj koji je najmanje napravio. Treće, svaki mjesec se povećavaju dugovi u zdravstvu. 5 milijardi kuna će biti najmanje minus u 2022. godini. To je apsolutni rekord minusa zdravstva unatoč povećanja udjela u BDP-u. I naravno, četvrto, reforma koja je kasnije već godinama, reforma koja je bila najavljena, reforma koju ne znamo ni sada kako će se provesti, a nije na kraju krajeva niti iskomunicirana sa zdravstvenim ustanovama, sa ljudima, ali i onima koji plaćaju zdravstvo. Tih 4 razloga su bila dovoljna da potpišemo ovaj opoziv.